bir saç yapalım. Bakayım yüzüne. Bu yağ mı? Kremli yağ mı? Beğendin mi küpelerimi? Küpelerim mi? Evet, çok beğendim. Çok beğendim küpelerini. Sıkı sıkı. Benim balım. Hadi botlarını git giy. Çok güzel. Çok güzel şeyleri. Beğendin mi? Küpün. Küpün. Dobro jutro, ljudi. Ja sam budna od 7:25. Sad je, nemam pojma koliko sad sati, možda 9 i nešto. Jedva sam ih podizala. Još uvijek se navikavamo na jet lag i na situaciju. Danas nam je u biti drugi dan, ali treći dan, jer onaj prvi nismo računali, nismo bili sposobni za život. Juče je Sakar bio bolestan, imao je temperaturu, tako da smo juče u biti imali onaj kao chill dan, a na večer smo Burak i ja izašli. Danas treba da se nađemo s njima, da vidimo jesu li dobro. Zavisno od situacije s njima, to jeste s njim, danas idemo ili kao pravimo historijski dan, ili ćemo vidjeti gdje ćemo i šta ćemo. Danas je nedjelja, tako da dosta stvari možda neće ni raditi. Uglavnom idemo ove prve dane laganica. Jer su i gužve ogromne, baš zato što je vikend. Vidjet ćemo uglavnom. Svi smo oduševljeni, stvarno. Više njihovim sistemom života, kulturom, civilizacijom, mjerom opreza. Taj nivo svjesnosti, taj nivo odgovornosti, baš su onako totalno druga planeta, drugi svijet. Dobro jutro, Aga. Ja nosim tekne naušnice crne, imam crnu roku i crnu pletenu suknju, malo dužu. Hladno je, stvarno je hladno. Najtoplija stvar koju sam ponijela jest onaj have to have beige jumper. I to će mi vjerovatno biti seul uniforma za sve moguće kombinacije, jer bukvalno nemam ništa toplije. To jest nemam ništa tako debelo još. Ali okej, obzirom da je beige ormar koji sam ponijela, to jest kombinacije koje sam ponijela su uglavnom onako malo neutralnije, ne neutralnije, nego potpuno neutralne boje. Tako da neće biti problema. Ha? Mene na Instagramu, najčešće pitanje na Instagramu, od kako smo podijelili da smo ovdje, jeste WC šolja, da li je stvarno? Ali stvarno? Da li je stvarno kao WC šolja na one dugmiće? I jeste. Stvarno jeste. Burak je ovo prvi put vidio u Japanu prije koliko, 7-8 godina. Sad ću vam pokazati kako izgleda onaj kao aparat. To vam izgleda ovako, naštimate sebi. Šta ćete i grije konstantno. Sva je u fazonu, znači full. Mislim, ne znam koliko je pristojno ovo ovako raditi, ali da postoji, postoji. Kosu sam zalizala jer nisam imala karcinož da operim. Za zalizivanje sam koristila, zato je ovako sjajno, sam koristila, samo da skontamo kako će se fokusirati. One. Molim ljubav. Mene slika, a ja pa vi ne imijem. Hoćeš slikati? Evo. Ja.
Šta ćeš ti islikat? Šta je to? A šta je to? Sabun. Sabun. Hvala. Eto ga, ljudi, idemo u hodnju, idemo se naći sa dedom i nanom. Idemo nešto doručkovati. Da, nama, sinoć smo baš komentarsali šta bismo doručkovali, jer oni nemaju neki klasični doručak. Doručak koji smo jučer pravili, bilo je samo tijesto. I uglavnom im je to taj fazon kao evropski, više, krosani, šta ja znam. Nismo za to. Kontamo da odemo u jedan od njihovih onih kao 7-11 marketa velikih. Ti 7-11 markete, u serijama barem, imaju kao prostor gdje se može skuhat kao njihov ramen, ubaciti jaje, uzeti, ne znam, jogurt, piće, šta ja znam, i sjesti tu i doručkovat. Želimo da doživimo taj trenutak, da odemo u market, kupimo namirnice, da napravimo to sve u marketu, i na njihov kao led, može se kupiti čaša s ledom, pa kafa u nekom kao tetrepaku, pa... A nema medičnem frđelima. Frčala. Tako da, plan je da doživimo taj trenutak, vidjet ćemo šta će se desiti na kraju, to jest vidjet ćete i vi sa nama. Hajmo lagano! Dok smo malo progovorili, sjeli i odmorili, došli smo na Gangnam. Prošetali smo tom glavnom ulicom. Sada idemo prema KOEX, najvećoj biblioteci na svijetu, koja se nalazi unutar jednog tržnog centra, to jest KOEX tržnog centra. Gangnam... zgrade. Iskreno, nema mi nešto sad, okej, ono... ima taj New York City vibe, sve, ali, mislim, zgrade. Iskreno, ništa impresivno, ništa sad... ovaj... prezanimljivo, jer evo vidite oko mene, sve su nebodir. Tako da, eto, to je to, u suštini vezano za Gangnam. I šta je popularno vezano za Gangnam je upravo to da je kao malo bogatije društvo živi ovdje i radi ovdje, upper class. Gangnam Style, poznata pjesma koja ismijava kao njihov način života. Oni su ovdje malo više elitni, malo više ulickani, sređeni. I to je to. U suštini Manhattan i Shantash, ne znam, Champs-Élysées i tako dalje, Seola. Čekamo, pomo? Evo, ono malo. Bir tane, ile, birer tane bir de böyle ice hazelnut, sweet americano. Anne, sakız mı şekerli? Hazelnut alalım mı? Anne, bu sakız mı şeker mi? Sakız. Sakızımı da getir. Hadi getirsene sakızımı. Çok önemli, çok önemli. Ha, konuşa gerek yok bunda. Hadi limon al. Ama güzel. Bunu da yapıyorlar bize. Evet. Ne de var zaten. Ana. Ben ne istiyorum? Üstünü boşalttın mı Ayşe? Yasadan çekin. Yok, bu kahve Miray. Kahve mi? Hı? Living my best Korean life. Tekrar dur şeyini de göstereyim. Evet. Şimdi çok iyi. Yani kafein krizi. Ovo u svim serijama pokazuju kao kad rade, pa uzmu na jednom kao bombonu i odmah su na sedmom. Morali smo. Znači, ljuče mislila sam neki manijak. Do duše jesam, u mjesec i po. Onaj... koliko sam serija pregledala u mjesec i po? Puno.
Uglavnom, ovo im je kao kafa od lješnjaka i ovaj led se prodaje ovako u čašama u svim marketima. Kupite led odvojeno, kupite kafu odvojeno, ima ovdje kao stolić gdje to kao pripremite i napravite sebi kafu. Jutros nismo napravili na 7-11 dorčak koji sam obećala jer smo otišli na kraju te kave da diljamo, jeste dinici džekom. Jest, bilo koje piće može terapija pozvati. Ali oni pravi najviše kafu, najviše sam vidjela da ovu hazelnut koriste i pomiješaju je sa onim bad banana mlijekom. Uglavnom... Mama! Danas ćemo naći neku crispy piletinu, jer crispy piletinu jedu stalno i uvijek govore kako je dobra i viskava. Tako da danas tražimo crispy piletinu, a sutra ćemo jest ramen. Šta sam pričala za ova pića? Sad sam zaboravila. Nema veze, da, htjeli smo dorčak napraviti tako kao u nekom od ovih njihovih marketa 7-11 danas. Međutim, bilo nam je mrsko, probudili smo se u različito vrijeme i na kraju smo sve bili u kriznom, gladnom stanju i sjeli smo u prvu pekaru i jeli smo krosane sa umućenim jajima. Vedve, oni omlet prave tako što ga ono kao whipped. Kako da opišem onaj njihovo ono jaje? I u sandviču onom jutros. Krema i lače. Kao nekoj kremi siru ga onako umute i malo je gnjecavo. Benedikto solja, ama bol krem. Ali gnjecavo je. Mm. Ono, bukvalno jaje se može mazat. Mm. Eto. Sa budom od 32 metra. Aha. Onu göreceğiz şimdi. Main hall'a gideceğiz. Bana söyledi nasıl yapacağımızı. Hemen sağda tuvaletler var. Orada başlamadan önce... ölmüş şeyler herhalde bunlar. Ünlü rahipbaşı gibi. Şogun. Ermişler bunlar, ermişler. Ermiş denilir. Çok güzel ama ya. İş, yani boyaları, işlemleri. Aha. Gerçekten. Ben sabit kalmayayım, geziyim demiş, kaptırmanın sıkıntı var. Detaylar güzel. Yavaş gidiyor. Öbür dünyaya yavaş yavaş gidiyor. Zoom'u çok iyi ya. Harbiden güzel kameraymış. Evet. Bir de fotoğraf çekerken sen elini böyle yapması... çekiyor ya, böyle basması lazım yani o kameraya. Aslında hafif bir şey. Hadi yürü. Sen beni nasıl oldun? Sileni, sirkeli, sirkeli, sirkeli bir şey olmaz. Gledamo gospođa Zerina na trening, ona hoda. Jesi li došao na Nirvana? Anne burada da var. Anne burada da var. Öyle konuşuyoruz. Anne, bağırmazsan seviniriz Zerina, Aymina. Şurada düz gidince geliyoruz. Bak orada taş. Ha? Dobro provoli. I vidi kako imaju ove zmaje. Amaçlı bak taşları dizmişler. Dua amaçlı üst üste taş diziyorlar, evet. Yere düştü, yeme onu.
Poslije hrama došli smo u Quakes Mall da vidimo najveću biblioteku na svijetu. Obzirom da je danas nedjelja, osjećam se kao u našem Džavahiru, znači kako da te ljude. Strava. Prvo jedva nađu smo, znači mall je ogroman. Zanimljiv. Vidite kao i cvjećara i krojačka radnja. Nekako lijepo cvjećara i slastičarna. Sviđaju mi se koncept pravo jer se onako neki lijepi miks. Dolazimo do najveće biblioteke na svijetu. Vidjela sam milijardu videa na društvenim mrežama. Hajde da vidimo kako to izgleda uživo. Why? Unsupportable kalabalık. Unbearable. Došli, vidjeli i neizdrživo je. Tut o zaman. Ben dayanamıyorum artık. Şeyim çok kötü oldum. Elim ayağım boşalmaya. Hem açlık hem yorgunluk. İzlazimo ljudi, nemoguće je istrpiti i ovu toplotu i ove ljude. Čekabljaš sam se sve. Nedjelja i hladno i bukvalno sve u tržnom centru, nemoguće. Nadam se da ćemo se vratiti ovdje jer imaju pravo lijepe radnje sa dječjim igračkama kao Pop Mart. Pop Mart mi ide, Mart mi ide. Kao koncept igračaka su im baš zanimljive. Tako da ako bude bilo vremena do kraja našeg putovanja, nadam se da ćemo se vratiti do ovog tržnog centra ili bilo kojeg drugog da vidimo tako te neke sitničice. Seoul Trade Center. Wow. Beklijem, burada bir fotoğraf çekelim. Da. Smile and wave arkadaşlar. Smile and wave. Islak mendille vereyim mi? Evet. Blogerka. Bole me usta. Gospođica Ters. Bunda je. Erde probaj. İstiyorsan ye. Bitti. Yok bitti çeşit seçeneğiniz. Bitti. Bank of Korea. Strawberry. Çok mu soğuk olacak acaba ya? Ya şey bu köpük dondurmaları hani şey. Gördün mü ya? McDonald's'ın falan oluyor ya.
Çok uzun işte. Uzun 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 yapıyor. Oh my god. Vay Miray. Bak bunu. Çekay slika. Çekay. Tamam mı? Düşürme. Da tebileyim Miray. Miray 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 Miray. Beğendin mi? Posle večeri i fenomenalne priletne došli smo iz Gangnama u Hang Hong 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 Why? Çin bir şey mi? Anlamı bir şey değil mi? Bir şey de kullanan İtalyan'da değil mi? Evet. Hiç İtalyan'da çekmediler aslında. Evet, farklı yani. Hepsi de öyle yapıyorlar. Evet. İki var mı? Hongdae. Ovo je slična verzija od İtalyan'a. Uglavnom sve su imamo kao tip. Ta naselja gdje oni provode vrijeme, izlaze, druže se, kafići, restorančići i tako dalje. I sad smo skontali da je restoran onaj kao Jalga iz Itaewona u biti ovdje. Evet. Evo ga tu. Babam biliyor. Anladın değil mi bu senesi? Kızın hani müdürlük yapmaya geldi. Babam hani elemanla. Baš je živo. Ovdje se nalaze one kao karaoke sobe, party sobe, fotobut studija. Fotobut studija ima ih po, ono, posvuda, ali ovdje su baš cool. Burak. Bir de bak oyun salonu var. Burası galiba. Girelim. Bir de ice cream var mı? Derina. Girelim. Bir de ice cream var mı? Bu aynı. Markası aynı. Bak, aynı. Evet. A locker var. Locker'a giriyorsun. Dobro jutro, dan, koji nam je ovo dan? Četvrti, treći. Žena oprala kosu, kosa izgleda savršeno, voda im je divna, znači moja kosa izgleda ovako, sa bez veze nekom četkom. Ovaj, sam isfinirala. Ni sama, vjerujte mi, ne mogu da vjerujem, baš sam se lijepa. Danas nam je u planu historijski dan. Monokromatski smo se obukli, ja sam skroz u bež. Bež. Burak je skroz u oker. Camel. Duša jutro se otišao, kupio mi kafu, jer ja ne funkcionišem. Tek smo danas normalni, ljudi moji. Ako mi vjerujete, tek danas normalno funkcionišemo. Znači, ovo je danas nam je četvrti dan, je li tako? Da. Ili? Četvrti. Tek danas smo normalni i normalno smo se probudili bez nekog osjećaja pritiska u glavi. Danas nam je, kao što sam već rekla, historijski dan. Idemo posjetiti palače, hramove i onako neke stvari koje su osnovne kada je Seul u pitanju. Jo, znači, ja sam sinoć stavila sam videe neke da se uploaduju automatski u Beauty Hall i još jedan video.
A znači količina ljudi. Ja sam tu sam pokazala stvari koje sam stigla. Nisam ih stilizovala, nisam ništa. Znači sam sam pokazala direktno ko što kad, ne znam, stigne nešto online, stanem i pokažem. Nema potrebe da prvo da se vrijeđaju dizajneri, jer bilo je komentara gdje su se dizajnere vrijeđali, što mi je dno dna. S druge strane, nema potrebe ni ja da se vrijeđa, ni mene da vrijeđate ako nosim nešto što se nekome ne sviđa. Mislim ono, baš sam se, ne da sam se iznenadila, nisu to stvar koju će nositi svako, ali tu sam da prezentujem nešto što postoji na tržištu i ono, mislim, whatever. Ali, recimo, džemper iz tog hola. Have to have. Suknja iz tog hola. Kiara. Znači ona bež suknja. I naušnice iz tog hola. Aj, molim te, snimi me da onaj, da pokažem. Evo, znači, suknja iz tog hola. Džemper, čekaj da se približim. Prvo, naušnice. Džemper koji može i ovako. I koji me, by the way, spasio ovdje. Od ove zime. Ma šta sam ugrala? Znači, može i ovako. A može i ovako. Tak, otvaram. Sad se možeš izvući. Možeš se izvući, ne vidim. Ne vidim se. Hoću cijelo da se vidim. Okreni. Çekiyorum. Yok ben işte tikim var böyle bir şey anlatırken böyle yapıyorum. Juče sam slučajno, nismo se dogovarale za kombinaciju. Juče je izašla sva u crnom i ona sa u crnom. Ja sad sva u bež i ona sa u bež. Ama her şey bir süper şey. Ama ayakkabı. Çok iyi ama ya. Evet, bir güzel bunu getirdim yanımda çünkü şey, ayaklarım ağrıyacağı için. Yani bu kadar olur. Ay gözlük çok iyiydi. Are we ready? Hajmo ljudi. Hajmo. Myeongdong-a, evet. Idemo da kupimo. Prvo u biti idemo u shopping. A da vidim tvoj kombin. Ja, šta si mi satka? Dabacıyı nam. Bak aradan çekiliyor amcamlar. Ne? Şey çok güzel. Ya, znaczy za matsu. Aksesuar. Anahtar. Ona. Za mat, ali znaczy. Ha, toplama yeri. Ama bunu... Yani, bir tane alıp hatıra için... Ha, bu... Şey mi? Ha. Yok ben vermedim hiçbir şey. Ben sadece video çekiyorum. Wasabi'li mi verdin? Buraya damışması bro. Ne
Koreliler. Yalnız üzerinde tüyler çok çirkin. Çamburu 마친 교대 승무원은 각 문의 이상 유무와 교대 상태를 확인하기 위해 광화문으로 이동하고 근무를 마친 당직 승무원은 퇴장을 위해 광화문 안쪽으로 이동하고 있습니다. For his departure. 各位游客，军士们正移往光化门外侧，与当值守门军交接，接守门军部署到光化门外侧。 交接仪式结束，続いて、ズムンジャン交代儀式の終了を知らせる太鼓を鳴らします。 Znači, kako smo izletili sad iz metroa? Izlazimo iz metroa i čujemo bubnjeve, a njima je smjena straže jednom dnevno. Znači, svi smo ko furije preletili iz metroa da dođemo, da stignemo da uhvatimo smjenu straže. Tako da ste vidjeli njihovu smjenu straže, kako su im lijepe boje na uniformi, mačevi i sve. Došli smo u glavnu, to jeste najveći dvorac, palaču u Seulu. Ja sam Sondi na Stiburda. Na Hanok elbise giyenler, evet. Soldan ayrı giriyorlar. Dekor oluyorlar ya. Opcija. Opcija za ulaznicu. Za nas četvero je koštalo 12.000 vona. To je oko 10 eura. Za nas petero u biti sa djetetom. Međutim, možete iznajmiti njihovu narodnu nošnju i ući u sve dvorce besplatno. Iznajmljivanje nošnje oko 30-40 eura. To jeste dolara po osobi. Ovako izgleda njihova tradicionalna nošnja, kako su slatki. Znači, možete otići napraviti frizuricu. Sanmıyorum ya, izin verirler mi? Thank you.
bekle. Hadi gel, Serena, Serena gel. Je bilo ono malo prije. Sada smo ušli u baštu u koju su se ukupljali kao ministri. I ovo je mjesto gdje se korejski alfabet kao izumio. Korejski alfabet je najlakši od svih azijskih alfabeta. Ima 27 karaktera i izumio ga je... to sam gledala u jednoj seriji. Njegov spomenik je negdje u centru grada, Hall of Forties, Hangul. Hangul. Ja ne znam da li ovo dobro izgovaram, vjerojatno ne izgovaram, ali Hangul, dakle, se zove čovjek koji je izumio korejski alfabet 1867. godine. Do tada su samo učeni ljudi mogli da koriste pismo generalno, zato što je imalo mnogo karaktera i jednostavno, znači samo ljudi koji su bili pri dvorcu, dok je on pojednostavio i u suštini opismenio im normalni narod. Kraj ovoj palača u kojoj je jel boravio kralj Sejong. Sejong. Mene ova imena bune i onda pola stvari što znam, ne znam. Ali dosta stvari ne znam, naravno, mislim stvarno baš tipa 2%. Poznajem plus ono što sam vidjela u prethodnih mjeseci po iz serija, a samo sam jednu tako kao historijsku seriju pogledala. Ali lijepo je, šta mi se sviđa jako, to što im je sve šareno. I koliko je u biti lijepo što ta stara kultura svih naroda i civilizacija ima te neke svoje boje i način izražavanja svoje historije. Dok sada, na primjer, tipa šta će naši praunuci, ili ne znam, ljudi koji budu živjeli na ovoj planeti za 500 godina, misliti o ovom našem dobu, svi smo isto obučeni svugdje na svijetu, gledam modu onom po metrojima. Svima nam je nekako... odjeća ista, jednolična, ne razlikuju se jeli, ljudi koji žive ovdje od Evropljana i tako dalje, po načinu odjevanja. Po vojnoj je to uniformi i vojna uniforma je sada kod većine slična. Dok vidjeli ste kako su izgledali njihovi vojnici. Prelijepo. Dvorci, mislim, svaka zemlja jeli, ima te neke svoje karakteristične momente. Dok novo doba je svugdje isto, nažalost. Baš izgubljen karakter. Koliko mi cool izgleda ovo što... Znači, iza palače su odmah neboderi. Znači, dede? Ali dedo koji ima temperaturu već 3 dana i s njom sa ovako... To je bilo! Ja djeljile še jafnijem. Ajde, sigara içme. Ben o zaman sakin isterim diye. Bunlar ahşap mı? Çatılar gibi. Arka kapıdan işte okuyor. Şuradan da gelebiliriz oradan. Yerden. İnde bulunuyor işte. Bir alttaki binada şey saray yönetim yeri. Yani buradaki administration anladın. Genel günlük işleri, bahçecileri bilmem ne her bu organize eden. Što smo skontali?
dok šetamo po ovom kompleksu. Orientalni ljudi, Azija generalno, ima taj isti koncept kao na primjer u Topkapiju. I u Topkapiju su ovako napravljene napravljene sobe koje su pripadale jeli, kraljevskoj porodici, to jest sultanima. Ovdje kraljevskoj porodici, svaka kraljica i konkubina i njena djeca imali su svoje posebne apartmane, svoje posebne sobe, odvojene, privatnost i tako dalje. I ne znam, za mene ovo puno bolji koncept nego tipa evropskih dvoraca koji je na kraju došao jeli, i u Turs i u Osmansko carstvo, to jeste Dolmabahče, a sve u jednoj zgrađi. Ovako, veći prostor, veća površina, veća privatnost, veća sloboda na kraju dana i ovaj nekako pravo bogatstvo mi leži upravo u ovim ovakvim kraljevskim kompleksima azijskim. Jer i u Indoneziji smo slične komplekse viđali i ne znam, meni je to ultimat. Ne znam, meni je to baš super. Odvojeno mjesto za obavljanje molitve, odvojeno mjesto za obavljanje molitve, odvojeno mjesto za svaku osobu, pojedinačno vrh. Jason i Osun. Kapıdaki yazı ne diye ona bakalım. Ali kad izađete iz palače koja je iza mene, iz te ovog planine, dolazite u Concrete Jungle. Ali impresivno izgleda. Ovdje se nalazi spomenik. Opet sam zaboravila kako se zove čovjek koji je formirao korejsko pismo, to jeste korejski alfabet od svega 27 znakova. On je baš pojednostavio, to jest opismenio korejski narod. Jok, što je Kore alfabet i Japana, da. Hong bir şey. Çekiyorum. Çok evet. Ekle dur bir şunu çekeyim. Bunlar aslında bunların geniş. Böyle seninki gibi ince değiller. Evet Zena, anlat bakalım. Ja sam već rekla da je ovo Čiko Amidža koji je opismenio korejski narod i pojednostavio im alfabet sa nekih 100 i nešto karaktera je snizio na 27. Dobro, obrazovan ide. narod koji zna da čita, radi ovakve stvari. Ište, dobro. Mirajone? Še! Dünya mı var? Yola gidiyorum. Tabii ki internet çekiyor bazen. Dvije metro stanice od palače udaljeno je ovo Hanok selo. Stara korejska mahala gdje još uvijek postoje rezidenti, znači ne smijemo pričati glasno. Prolazim ovom ulicom, ovdje par ulica samo sačuvano, ali u suštini prava korejska domestik arhitektura privatnih kuća je, to jest izgleda ovako. Ulica ide ka dole. U pozadini vidite Namsan toranj. Grad je, mislim, zaista ogroman. Ne znam koliko se vama čini kroz ove vlogove, ali mi zaista padamo s nogu i zaista veliku udaljenost prelazimo svaki dan. Znači,
Oj. Jutro smo pojeli neke mini sandviče. I znači svi smo sada pregladni. A nikako da nalazimo na neki restoran u ovom ovdje dijelu. Tako da došli smo već do ovog sela, a nismo našli ništa za pojesti. Glavno. Čekaj, imamo istu kameru. Isto je čekredene. Hadi. Çekredere. Bana vermedin. Aşkım, acı bu. Acı ya, annenden alacağım. Bak, dondurma kabın olacak. Wow. Thank you de abla ya. Thank you. Sana sağ ol.